Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula, upravo je na sceni premijera predstave Istrati Mila Materina, autorski projekt Roka Olafa Pečećnika. Predstava govori o istarskoj prošlosti, fokusirajući se na ljudske sudbine koje su na vjetrometini povijesti ovog kraja doživjele i vlastite turbulencije. U po noći bezmisečne, poli naše nokve bi šetala smrt. U predstavi sudjeluje 5 profesionalnih glumaca kao i 10 članova kulturno-umjetničkog društva Mate Balota. U predstavi sudjeluje i autorica glazbe Elis Lovrić. Njezino glazbeno stvaralaštvo koje je od Istre neodvojivo, ujedinjeno je u lik koje je postavljen kao personificirana Istra. Dvije reprize predstave na rasporedu su u četvrtak i petak 26. i 27. svibnja u 20 sati.